Đavo se sad drugačije kreće, drugačije djeluje, mnoge kombinacije su mu propale, nešto je izvukao tim mrežama, nešto je poklao tim nožem, ali on je vremenom bio utupljen, otkriven i kao takav postao nedovoljno oštar za naredna dejstva, pa je kovao nova oružja. I sad se, kako kažu sveti oci, ovi novijeg doba, među njima sveti Ignjatije Brnčaninov, nekako pritajio. Učutao se i tu je, ne djeluje naglo. Jer je vidio da od toga ima malo koristi, nego uzeo oblik pobožnoga. I tu ulazi u naše atmosfere i zadržava nas na površini misli duhovnih. Površina, braćo i sestre, znate, ta pobožnost koju danas najčešće imamo, vrlo površna pobožnost, mada to se ne može ni nazvati pobožnošću. Pobožnost bez molitve, pobožnost bez evanđelja, pobožnost bez apostola, pobožnost bez liturgije, pobožnost bez postova, pobožnost bez pričešća. 30 godina kršten, nikad se pričestio nije. Pazite, pobožnost. Pobožnost bez evanđelskih dijela, pobožnost bez milostinje, pobožnost bez vrlina. O kakvoj pobožnosti mi zapravo govorimo? Pobožnost bez ikakvog odnosa prema crkvi. Pobožnost gdje se ismijavamo sa episkopima i to su nam glavne teme i glavni vicevi vezani za sveštenika ili episkopa. Kakva je to pobožnost? Pravoslavna, apostolska, sigurno da nije. U toj pobožnosti krije se đavo. To je njegov duh. To je njegovo duhovno rukovođenje.